Ministrice, dakle, evo, vidjeli smo vijesti iz Siska da se urušio krov secesijske zgrade koja je imala elaborat inspektorata za rušenje. Međutim, u gradu Sisku tvrde da je Ministarstvo kulture sve to stopiralo. Je li to točno i zašto? To nije točno i nije istina, ali ne bih se, kao što znate, od samog početka procesa rada na obnovi i u Zagrebu, a i u Sisku, moj stav bio uvijek, pa će takav biti danas, da nije pitanje prebacivanja odgovornosti, nego je pitanje da svatko preuzme svoj dio odgovornosti i jedino tako uspješno se obnova može odvijati, i tamo gdje je ta situacija, tamo je obnova uspješna. Ovdje mislim da je važno radi interesa javnosti reći oko čega je zapravo nastao problem vezano uz uklanjanje ove zgrade. Dakle, ona je bila u mješovitom vlasništvu. U trenutku kada su utvrđene štete i kada je stavljena crvena naljepnica i bilo je jasno da će se zgradu trebati uklanjati, ona je bila u zajedničkom vlasništvu privatnih vlasnika i grada Siska. Grad Sisak je naručio elaborat, dakle projekt, koji je nužan da biste uklanjali zgradu. I po tom elaboratu zgrada je predviđena za djelomično uklanjanje. Dakle, najveći dio zgrade je trebalo ukloniti, jedan dio zgrade je bio predviđen za se sačuva, i to upravo secesijski zid koji je pročeljen. I taj je elaborat izrađen u srpnju 2021. i na njega je konzervatorski odjel u Sisku u roku od nekoliko dana, 13. pa 14. srpnja 2021. dao suglasnost. Tijekom ovog procesa dogodio se završetak postupka denacionalizacije i zgrada je vraćena, dakle taj dio u kojem je, koji je bio u vlasništvu grada Siska, koji je nota bene još i dan danas upisan, dakle nije još izvršena promjena vlasništva, vraćen je vlasnicima koji ne žive u toj zgradi. I sada se dogodila situacija da smo mi u Ministarstvu kulture i medija odobrili sredstva po elaboratu koji je napravio grad Sisak, da se 1.200.000 kuna, da se učvrsti to pročelje. Međutim, za takav zahvat trebate suglasnost vlasnika. Vlasnik koji je živio u toj zgradi, koji nažalost sada se nalazi, nije izgubio pravo na kontejnersku, na smještaj u kontejnerskom naselju, moji suradnici su s njim razgovarali, sada je u Osijeku. On je dao suglasnost, međutim drugi suvlasnici ne žele dati suglasnost, odnosno u svom očitovanju oni su dali do znanja da oni zapravo žele da se taj, da se na neki način riješe, odnosno da prodaju taj svoj dio zgrade. Nakon što su oni, a to se događalo prije nekoliko dana, zadnji odgovor od zadnjeg suvlasnika je došao ovaj ponedjeljak, dali odgovor da ne žele dati suglasnost da se taj zid učvrsti, temeljem izmjena zakona koje smo dobili u svibnju, sada će se moći pristupiti uklanjanju zgrade i rušenju. Dakle, mi više kao ministarstvo tu ne postupamo, tu je zakon o obnovi u svojim izmjenama jasan, a naravno sada će se pristupiti uklanjanju. Žao mi je naravno da se ovo dogodilo. Dobro je da nitko nije stradao. Upravo iz ovog razloga neizmjerno je važno da se poduzimaju hitne mjere i da se zgrade učvršćuju, odnosno da se provode hitne mjere, posebno uklanjanje nestabilnih dijelova objekata. I tu bih zaista željela sad spomenuti da zapravo jedino Ministarstvo kulture i medija za zgrade koje su kulturna baština provodi hitne mjere, i na zgradama koje su žute i crvene, označene žutim i crvenim naljepnicama, dakle koje čekaju obnovu. I dozvolite mi samo da kratko rekapituliram što se tiče situacije nakon petrinjskog potresa. Mi smo realizirali hitnih mjera na 200 zgrada u 9 županija. Kao što znate, kulturna baština je stradala i u susjednim županijama u vrijednosti 85 milijuna kuna. U ovom trenutku započinju ili su započeli projekti
koji se tiču Fonda solidarnosti na 196 projekata, sada govorim samo o sisačkom potresu, odnosno petrinskom potresu u vrijednosti 1,39 milijarde kuna, od toga 597 milijuna kuna na području Sisačko-moslavačke županije i naravno onaj naš projekt koji nam je neizmjerno važan, a to je središte Petrinje, gdje smo donijeli odluku zajedno s gradom, upravo zato da ne bi upali u te situacije neriješenih imovinsko-pravnih odnosa, a o tome sam dosta govorila, po modelu obnove baroknog središta Vukovara nakon Domovinskog rata, pristupili smo cjelovitom sagledavanju centra Petrinje, izrađuje se dokumentacija za 26 zgrada, kuća, ona je u visokoj fazi pripreme i očekujem da će se u rujnu, najkasnije početkom listopada, raspisati natječaj za radove. Kao što znate, tamo su sve zgrade poduprte i sve su hitne mjere već provedene. Spominjali ste brojke, imate li možda podatak koliko je još objekata koji prijete sigurnosti građana, a čekaju još uvijek i konzervatore, a posljedično obnovu? To je jedna situacija gdje se vrlo često tako lakonski kaže da se čeka konzervatore prema mojim saznanjima. A naravno uvijek ako netko konkretan primjer da gdje eventualno nije postupanja bilo, ja ću se povući i upozoriti na to. Međutim, prema mojim saznanjima na području Sisačko-moslavačke županije sve suglasnosti koje je trebalo izdati Ministarstvo kulture i medija su izdane. U ovom konkretnom slučaju, dakle, imali smo dvije situacije za koje znamo i puno smo o tome u javnosti govorile da priječe obnovu. Ne samo tamo, na tom području, to je situacija i sa gradom Zagrebom. Jedna situacija je kada imate više stambene zgrade u kojima jednostavno suvlasnici ne mogu postići dogovor i znate da je u izmjenama zakona o obnovi zapravo napravljene su određene izmjene da bi se moglo pristupiti takvim radovima. A drugi problem je bio sukob nadležnosti, odnosno nemogućnost djelovanja na uklanjanju objekata ako se svi suvlasnici s tim ne usuglase. I to je izmjenama zakona iz svibnja, odnosno travanj, ne znam kad su bile. Dakle, to je promijenjeno i slijedom te izmjene zakona i za ovu kuću je inspektorat mogao u svibnju ove godine donijeti odluku o uklanjanju. Možda samo kratko. Dakle, u reakcijama brojnih građana na ovaj događaj prigovara se kako zapravo ministarstvo, konzervatori jako puno štite neke dijelove kulturne baštine koji se nisu štitili, kako oni kažu, ni ranije, u kojima raste, pogotovo sad nakon potresa, ne znam, drveće. Kada se procjenjuje konzervatorski je trebali i može li se sačuvati neka kulturna baština, uzimali se u obzir onda i procjene statičara o tome može li ta građevina uopće dočekati obnovu. Apsolutno, i kao što sam odgovorila na prethodno pitanje, postoji to nešto u zraku da se zapravo okrivljuje konzervatorsku službu. U ovom konkretnom slučaju, poslije potresne obnove, mogu s ponosom i sa zahvalnošću reći da je konzervatorska služba djelovala zaista na visini zadatka. Zato sam i navela da zapravo jedino naš sustav provodi hitne mjere osiguranja, demontaže, zaštite na pojedinačno zaštićenim kulturnim dobrima i u cjelinama, svugdje gdje prijeti opasnost. Izmjenama zakona mi smo se potpuno izmaknuli, dakle u trenutku kada stručnjaci građevinske struke zajedno sa inspektoratom utvrde da se zgrada mora uklanjati, nema više nikakvih uvjeta koje postavlja konzervatorska služba. Ono što trebamo biti svjesni, zašto je tako puno objekata kulturne baštine, oni su vrlo često bili neadekvatno održavani, postojali su ovakvi prijepori vlasnički i puno prije potresa. Govorimo o području koje je stradalo i u Domovinskom ratu, dakle jedan veliki broj zgrada nije bio obnovljen
i mi smo dočekali, ako tako mogu reći, ovaj potres sa vrlo lošim stanjem povijesnih jezgri. Ne samo na području Sisačko-moslavačke županije, gdje možemo reći da nije bio ni takav interes niti investitora, niti vrijednost nekretnina, ali zapravo je dramatično loše stanje bilo, kad pogledate centar Zagreba, u zgradama koje su postizale vrlo visoke cijene za pojedine stanove, a istovremeno u cjelini te su zgrade bile u jako lošem stanju, desetljećima neobnovljenih krovova itd. Tako da mi sada zapravo s jedne strane bavimo se neposrednom reakcijom, a s druge strane moramo dobro promisliti kako ćemo u budućnosti zapravo obvezati vlasnike da bolje skrbe o zgradama ako žive u takvim starim zgradama. Mogu izraziti zadovoljstvo zaista suradnjom konzervatora sa svim službama i naravno izraziti veliko žaljenje ovim objavama grada Siska, s obzirom da su oni bili suvlasnici, oni su naručili elaborat. Potpuno je nepotrebno ovako, na ovakav način zapravo iznositi neistine i, pa ja bih rekla, i lažno informirati ljude. Obnova od potresa je ona koja mora sve zajedno okupljati i svi oko toga moramo surađivati, a ne se na ovakav način komunicirati.